Zašto neke žene lako usvajaju i govore engleski, a ti ga učiš godinama, imaš osjećaj kao da se nisi pomaknula s mjesta, kao da se stalno vrtiš u krug. Ne radi se ovdje o talentu. Radi se o 6 ključnih razlika ili razloga. Prvi razlog je taj što nijedna žena ne uči engleski na isti način. Sve ga učite drugačije. To znači da recimo jedna će se više na nastavi fokusirati na gramatiku i pravila. To je ženi je potrebna struktura. Ona voli red i treba vidjeti to i u nastavi, dakle na svakom Zoom pozivu, jel tako? Dakle, ona vezuje rečenica na način da gleda, ok, ajmo vidjeti kako funkcionira ta engleska rečenica. Ovo mi je subjekt, ovo mi je predikat, ovo mi je objekt, ovo mi je priložna oznaka. Ok, znam da to zvuči puno složeno sada, pogotovo ako si jako davno učila hrvatski jezik i tvorbu riječi i uopće vrste riječi, ali može ti pomoći taj dio da lakše shvatiš rečeničnu strukturu u engleskom jeziku. Dakle, žene koje su fokusirane na gramatiku i gramatička pravila, one traže bit i način da si lakše pojasne engleski kroz gramatiku. Druge pak će možda slušati i ponavljati. Evo, imala sam i takve situacije na nastavi. Kaže gospođa, ajde Kristina da ono što ti govoriš meni kada mi daješ nekakve upute ili kada me uvodiš u vježbu, daj da ja te direktive, te tvoje rečenice ponavljam za tobom da malo priučim se, ajmo reći, fluentnosti, jel? Pa smo evo i na taj način radile. Nekako nemamo osjećaj da to baš jako pomaže ženama da postanu fluentnije. Više bih predložila vježbu shadowing, ali o tome jedan drugi put. Dakle, prvi razlog je taj da naučimo svi na isti način. Zapravo engleski jezik kao i svaku drugu jezičnu vještinu ili vještinu kao takvu moraš prakticirati, dakle koristiti u stvarnim situacijama da bi ga usvojila i da bi se osjećala samopouzdanije. Drugi razlog koji vidim je taj što se možda bojiš govoriti engleski iz straha da ćeš pogriješiti. To su mi često žene znale reći. Dakle, komunikacija mi je stresna jer mi fali riječi i fraza, jer ne znam gramatiku, jer ovo, jer ono. One su neopuštene, a zapravo zajednički nazivnik svega toga je da te pojede blokada već a priori, prije nego što si išta izgovorila. A ne možeš tako napredovati u jeziku. Greška ne znači tvoj neuspjeh. Jer zamisli si srčani ritam, tako je to meni bilo objašnjeno davno prije. Dakle, srčani ritam koji je ovakav, znaš, po onim silnim bolničkim serijama, znači da je pacijent umro, jel da? Takav je i tvoj napredak u engleskom ako čekaš nekakav savršen trenutak ili ako čekaš da ne pogrešiš i tako nikad ni ne progovoriš. Prirodno je da srčani ritam ide ovako, jel da? I sada kada ti radiš s nekim tko je upućeniji u engleski jezik od tebe, on ti pomaže da ove fluktuacije idu prema gore i da osjetiš napredak kroz vrijeme, jer ne ide ništa preko noći. Dakle, brže napreduju one žene koje si dopuštaju da budu nesavršene. Naglasak je na riječi da si dopuštaju. Nekim ženama je toliko neugodno čuti sebe da griješe. One kažu, Isuse, šta sam ja sad izgovorila, ajme, ovo bih bolje izgovorila da nisam tebi javno rekla, recimo na nastavi. Ali pobogu i ja griješim. Ok, ja jesam profesor engleskog, ali ne znači da sam ja bezgrešna i lišena pogrešaka. Ako ti kažem da i izvorni govornici griješe, a u pravopisu da ne govorim, na svoje oči sam vidjela, toliko puno puta pitaju izvorni govornici kada pišu nešto na ploču, jesam li ovo dobro napisao? Valjda jesam, a nije. A mi se ubijamo u pojam što mi griješimo. Dakle, easy. Moramo si dati dozvolu da budemo nesavršeni, jer to je jedini način da kroz greške učimo i da postignemo rast. Ja se tu uvijek volim podsjetiti jedne mudre izreke koja kaže još se nije rodio ni jedan majstor koji je u startu bio takav.
Dakle, majstor. Nema majstora po rođenju, nego se postaje vještinama, znanjem, učenjem. Jel tako? Zatim, razlog broj 3. Nisi dovoljno dosljedna i konzistentna u učenju. Primjer. Ako odvojiš 15 minuta za engleski dnevno, više ćeš napredovati nego da mu odvojiš i posvetiš 60 minuta jednom tjedno. Mozak voli dosljednost, voli redovitost. Zato ja volim reći ženama s kojima radim, ajde probaj barem dnevno, ja čak kažem 30 minuta, sat vremena, ali to je danas toliki luksuz, ali evo, volim im reći, ajde ovo što smo danas odradile na satu, to si malo ponavljaj, malo si čituckaj kroz tjedan, ok, to će možda biti pasivno, ali ako izgovaraš na glas, ako gledaš te konstrukcije koje smo ti ispravili na nastavi, radi čega je nešto što si ti izgovorila netočno, a što je točno, promisli malo o tome, možda da si i zabilježiš u bilježnicu ili radi vježbu shadowing, ali kako rekoh o tome u jednoj drugoj vježbi. Dakle, razlog broj 3 je trebaš biti dosljedna i redovita u učenju, prakticiranju engleskog jezika, najbolje svaki dan. 4. razlog. Engleski učiš pasivno. To znači, danas ću si pogledati seriju na Netflixu, idem se ja poslušati malo jedan podcast, super da to kužim, ili pjevušiš engleske pjesme i pratiš stvari bez titlova, svaka čast, super, ali to je pasivno znanje i pasivno znanje ne utječe na tvoju ni fluentnost u engleskom, na brzinu, niti na sposobnost komunikacije. Jer ti ćeš možda obogatiti vokabular i možda ćeš imati dojam kroz pasivno učenje da bolje razumiješ engleski, ali ga nećeš bolje govoriti. Jezik se uči u stvarnim govornim situacijama, u govoru, u komunikaciji, u živoj komunikaciji gdje ti moraš kreirati rečenice koje nekom želiš uputiti u razgovoru, u nekom dijalogu i tako dalje. 5. razlog. Nisi spremna napustiti zonu ugode. A u ugodi nikad nema rasta. Ona se zato i zove zona ugode, zato što bi u njoj ostali valjda dovijeka, ali i malo dijete nikad ne bi propuzalo da nije krenulo sa propuzavanjem, pa bi onda to postao hod, jel tako? Tako i jezik. Moramo spremno napustiti zonu nelagode i čim se prije otvorimo tome da će biti čupavo i svakako i da će biti uspona i padova i bit će ono Isuse Bože, šta sam ja to izgovorila, toliko će nam biti lakše. Evo ti moj primjer. Kad sam ja išla na fakultet, na postdiplomski u Austriju, kasnila sam u dolasku i tako su kolegice mjesec dana bile naprednije od mene u sposobnosti i vježbanju vještine brzog bilježenja. Ja sam kasnila i bilo mi je neugodno što moje rečenične strukture nemaju ni glavu ni rep. Ili kad smo vježbale rad u kabini za simultano prevođenje. Tjerali su nas da se snimamo. Pa bi onda profesorica tamo dolje držala govor na stranom jeziku, engleskom ili njemačkom, a mi bismo ga u kabini prevodili na hrvatski. Morali smo se snimati. Ja 3 mjeseca od užasa nisam htjela poslušati tada kazete, 2003. da se čujem, jer sam znala da sam svaku drugu riječ krivo izgovorila. U materinskom jeziku sam fulala padeže, glagolska vremena i bilo je bolno. Bilo je čupavo, kroz taj fakultet ja sam se dosta i naplakala, moram priznat. Mama je čak rekla, dijete, šta ti je to trebalo? Dakle, drugi fakultet nakon prvog, šta ti to treba? A ja sam samo željela znati si strani jezik na najvišoj razini. Zato sam i krenula prema konferencijskom prevođenju. No, o tom potom. Dakle, podcrtavam. Trebaš svjesno napustiti zonu ugode da bi napredovala i rasla, jer se tako istječe samopouzdanje. Dakle, prvo se izložiš nelagodi i govoriš i pogrešno i nesavršeno i tako bildaš svoje novo samopouzdanje. A ne tako da šutiš i da čekaš savršene prilike ili savršenu situaciju. Ok, ili naprosto situaciju kada ćeš savršeno govoriti engleski. Ne može bez prakse, a u praksi se griješi.
učenica si, daj si dozvolu da griješiš dok učiš. Okay? I posljednji razlog bi bio taj da se nikad ne uspoređuješ s drugim ljudima, odnosno razlog zašto misliš da kaskaš i da drugi usvajaju jezik bolje od tebe je taj što se ti uspoređuješ s drugim ljudima. To je apsolutno zabranjeno na mojim satima. Dakle, ne koristiti iz jednog razloga zato što niti jedna žena nema istu startnu poziciju. Ja sam engleski progovorila tamo sa negdje 5 godina kad sam se igrala sa svojom rođakinjom iz Australije koja nije znala hrvatski, ja nisam znala engleski i našli smo nekakav među jezik, meta jezik gdje smo se mi sporazumijevale jedna s drugom i to je funkcioniralo u igri, naravno da funkcionira, jel? Ali zamisli si situaciju da imaš žena koje nisu nikad učile engleski, ti ga možda jesi učila, ali nemaš toliko prilika danas ga koristiti, pa si ga i zaboravila i zato si daješ minus, te čuješ ajme, gle kako ova govori, a ta koja ga govori jako lijepo i tečno i fluentno, tko zna koliko je ona vremena do sad uložila i odvojila i resursa i pozornosti i financijskih sredstava da dođe na tu razinu. Možda ona čak i proboravila vani, možda cijelo vrijeme ima nekakvu priliku ili kontakte s inozemstvom pa mora govoriti engleski. Dakle, izdrilala se, jel? Dakle, ne koristiti da se uspoređuješ s drugima zato što se samo ubijaš u pojam, kako rekoh, ne koristi. I, dakle, voljela bih da si spremiš ovaj video, naprosto da se posjetiš i umiriš svaki put kad si kažeš ajme kako sam ja ne talent za jezike, nema tog talenta za jezike. Svi krećemo od razine na kojoj smo danas i postupno se dižemo na višu kada odlučimo da nam engleski treba i da ga želimo bolje i tečnije naučiti. Talent je dakle nebitan. Jedina stvar koja čini razliku je ta da žene koje brže napreduju su svjesne da su nesavršene, da ne govore fluentno, brzo, tečno, uvijek, čak im ovisi o danima koliko će biti fluentne, ali svejedno ga govore i one se spremaju po putu. Ne kao one druge koje čekaju savršene okolnosti, savršeni dan koji nikad ne dolazi i koje naprosto kao da čekaju da budu spremne. Evo, to je to. Pa ti sad razmisli.